Na upriličenoj novogodišnjoj konferenciji za novinare predsjednik općinskog odbora stranke Demokratske akcije dr. Tarik Arapčić u svom obraćanju osvrnuo se na stanje koje se događalo u prve dvije održane redovne sjednice općinskog vijeća, naglasivši da će sve odluke, prijedlozi koji su od interesa za građane općine Lukavac biti podržani od stranke Demokratske akcije. Dr. Tarik Arapčić, predsjednik općinskog odbora stranke Demokratske akcije Lukavac. Mi smo najjača politička partija u općinskom vijeću Lukavac i po broju glasova imamo više glasova nego sve opozicione stranke zajedno, koje, ne računajući ovdje stranku sa njih, jer je ona s nama u nekoj koaliciji. Ali mi, znači, imamo najveći broj vijećnika i logično je da za masu nekih stvari mora se dogovarati sa strankom Demokratske akcije, jer u protivnom valja sabrati tu većinu, a preko stranke Demokratske akcije je realno da se ta većina može obezbijeti. Želim nekoliko još stvari da podcrtam, a jedna od tih stvari je vezana za sastanak sa općinskim načelnikom koji smo imali predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, gospodin Hankić i ja, i u jednom vrlo otvorenom razgovoru. Ja sam mislio da smo se mi otprilike dogovorili oko svih stvari koje su vezane za sjednicu općinskog vijeća i da tu neće biti nekih posebnih problema, s tim što smo se tada dogovorili da ipak ide odluka o privremenom finansiranju iz razloga koje će kasnije Ermin navesti, iz tih razloga vezano za kredit i neke druge stvari, da to bude ta odluka o privremenom finansiranju, a ovo ostale stvari da idu. Međutim, to se poslije sve iz onog dogovora otprilike nije se ispoštovalo i sjednica se odvijala onako kako se odvijala. Ja želim ovdje da podvučem jednu stvar. Sve što bude u interesu općine Lukavac i sve što bude u interesu građana općine Lukavac, SDA će podržati. Da li će imati drugačiji pogled na neke stvari u odnosu na načelnika ili opoziciju, to može biti, ali da ćemo mi nešto osporiti, ni u kom slučaju to se neće dogoditi, jer i dosta se to nije događalo. Problem koji nama ovako unutar stranke Demokratske akcije, ali i problem koji se reflektuje na vijećnike, to su stalni medijski istupi i napadanje stranke Demokratske akcije kako je ona ta koja nešto obstruira ili želi nešto da koči. Odgovorno tvrdim, i neusvajanje budžeta i neusvajanje sporazuma sa vladom kantona apsolutno ništa neće prouzrokati na općini Lukavac. S tim što ostaje, znači da odmah poslije nove godine, da nastavimo razgovore kada je u pitanju budžet, ali kada je u pitanju i ova odluka, odnosno sporazum sa vladom kantona. Hoću da spomenem još jednu stvar. Ovdje na području općine Lukavac vlada mišljenje da načelnik ne vodi općinu, nego da savjetnik načelnika vodi općinu, a da je načelnik preopterećen nekim drugim stvarima, počeo od fakulteta na kome predaje i tako dalje, da je, znači, taj savjetnik općinskog načelnika koji vodi općinu. To je nešto što je neprihvatljivo. Načelnik Delić je izabran za načelnika općine i mi to poštujemo i poštovat ćemo. To je volja naroda, bez obzira što smo mi imali svog kandidata, ali isto tako hoćemo da se poštuje i većina, jer je isto tako i narod glasao za vijećnike stranke Demokratske akcije. Dodaju da općinski odbor stranke i vijećnici stranke stoje na raspolaganju općinskom načelniku, ali uz korektan i razuman dogovor. Naše je mišljenje da načelnik ne kontroliše opoziciju. Oni koji su ga predložili kao kandidata za načelnika SDP, DF, SDU, mislim da načelnik nema dobru saradnju s tim ljudima, jer je rečeno bilo da se dogovori da to vijeće prođe na jedan vrlo kvalitetan način. Druga stvar koja je još interesantna za općinsko vijeće, moralne lekcije neki koji dijele o vijećnicima stranke Demokratske akcije i što je bilo na općinskom vijeću, da rekao, imaju najmanje prava da dijele te lekcije. To vi znate na koga se odnosi, mi nećemo tu ni spominjati imena, ali kad treba i to ćemo spomenuti. Jer to su nekad koji su bili naši, bili članovi SDA, pa smo se u tome razišli. Podvući još jednom, znači sve što bude u interesu općine Lukavac, sve ćemo podržati, ali saradnja mora biti. Detaljno obrazloženje o neusvajanju prijedloga budžeta za 2017. godinu i prijedloga protokola o načinu izvršavanja međusobnih obaveza između vlade Tuzlanskog kantona i općine Lukavac iznio je predsjednik kluba vijećnika stranke Demokratske akcije Ermin Jusufović. Kada je u pitanju sam budžet općine Lukavac kao najznačajniji dokument koji je tretiran
na ove dvije sjednice. Ja želim ovdje kazati prije svega da se samo razmatranje budžeta počelo poprilično kasno. Svega nekih desetak dana smo ukupno se bavili budžetom i u tom periodu su bile neke dvije ili tri izmjene, s tim da smo još uvijek čekali ovu sporazum sa vladom Tuzlanskog kantona vezano za međusobna potraživanja općine kantona, tako da se na kraju dogodila i ta neka četvrta izmjena i bilo je vrlo, vrlo teško u tako kratkom roku sve stvari usaglasiti i uključiti sve aktere, sve one koji se budžet tiče da na nekakav način ne budu oštećeni, da uspostavimo neki balans. Koje su to najznačajnije zamjerke zbog kojih mi nismo mogli u ovom trenutku podržati budžet? Znači, prva i osnovna i najznačajnija je kreditno zaduženje općine Lukavac predviđeno ovim budžetom u narednih 8 godina. Prvi dio zamjerke ide na period 8 godina. Zašto 8 godina? Znači, mi vjerujemo i očekujemo da će načelnik Delić raditi na svemu ovome što je budžet, ali smatramo također da je period od 8 godina dug i ostavljamo mogućnost za saradnju u slučaju da napravimo bilo kakav kreditni aranžman do 4 godine do kraja mandata gospodina Delića. Jer je u pitanju iznos samog kredita i struktura, ja želim ovdje da naglasim da je kredit najbrže rješenje, ali Stranka demokratske akcije smatra da to u ovom trenutku nije najbolje rješenje za građane općine Lukavac. Zašto ovo govorim? Kada je u pitanju kreditni anuitet općine Lukavac, mi ovdje imamo jednu garanciju prema komunalnom preduzeću i rad, znači ona ne ulazi u bilance, samo što općina sredstva koja treba uplaćivati komunalnom za redovne djelatnosti uplaćuje na ime ovog kredita i tu je bilans ok. Kada je u pitanju ovaj komercijalni kredit predviđen ovim budžetom, znači kreditni anuitet mjesečno na godišnjem nivou narednih 8 godina uz ova sredstva od komunalnog rasta za još 540.000 maraka, što iznosi ukupno 962.000 u prvoj godini, s tim da su prve dvije godine grejs period za ova kreditna sredstva. Od ukupnog maksimalnog anuiteta ili kreditne sposobnosti od 1.228.000, što iznosi 10% od izvršenja budžeta u prethodnoj godini. To u prevedenom značenju znači da građani općine Lukavac u narednih 8 godina neće moći podići više od 1 milion kreditnih sredstava. Ono što je još primjetno u ovom kreditnom dijelu zaduženja je da nismo vidjeli neke nove aktivnosti načelnika, niti smo također vidjeli da je recimo predviđeno nešto značajnije, evo primjer radi prodaja državnog građevinskog zemljišta, što u suštini znači da imamo nove investitore, samim tim i nova radna mjesta, ali naknad od GGZ-a. To je vrlo jedan značajan resurs i načelnik u ovom kratkom periodu vjerovatno nije ni stigao, ali evo ovdje možemo rasteretiti gotovo milion godišnje po pitanju ovog kredita, s tim da naravno to treba da bude i osnovni posao načelnika da iznalazi nova kreditna sredstva. Kada je u pitanju sama struktura i ovaj iznos, također treba napomenuti da poređeći ovaj nacrt budžeta sa budžetima iz općina Živince, Srebrenik, Živince i Gračanca, postoji strašna disproporcija u iznosu nacrta budžeta. Znači, ono što je naša osnovna zamjerka, da se građani što manje kreditno zadužuju, a u prilog svim našim tvrdnjama i odnosu prema budžetu, ali i prema građanima, najbolje ide činjenica da je prethodni načelnik, gospodin Mujkić, ostavio kreditno zaduženje 0 maraka gospodinu Deliću. Mi ovdje imamo u narednoj godini planirane Jala i Turija, znači kad se završi eksproprijacija, to će biti projekti za koji su već obezbijeđena sredstva sa još po oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Tu je također i ovaj projekat tretiranja otpadnih voda na području općine Lukavac. Kada se ovaj kredit od 3 miliona 100.000 eura vezanih za EIB banku i planiranje svih ovih aktivnosti tražio i usaglašavao, znači to je projekat koji traje 26 godina sa grejs periodom od 8 godina i kamatom od 1,42%. Javnost treba da zna da ovakve uslove nisu podržali vijećnici Socijaldemokratske partije. A sada imamo jednu situaciju da imamo recimo kamatne stope gotovo 4%. Kada su u pitanju ove aktivnosti, znači sva sredstva koje
koja općina Lukavac treba obezbijediti kao jedan od partnera na ovom projektu Vakcan koji se zove, koji je potpisalo čini mi se 10 općina, javnost treba da zna da i sva sredstva grantova sa viših nivoa vlasti ulaze kao obaveza općine Lukavac. U prethodnom periodu je općina Lukavac povukla nešto preko milion konvertibilnih maraka od 2 godine, jedne godine 400, druge 900 od vlade federacije i također javnost treba da zna da je vlada federacije stavila ovih 10 općina u red prioriteta kada su u pitanju grantovi za ove namjene, imaju prioritet. Mi smatramo da to u ovom trenutku nije najbolje rješenje, zato smo otvoreni za razgovor sa načelnikom za korekcije kada je u pitanju budžet za narednu godinu, to su prioriteti, šta možemo riješiti bez kreditnih zaduženja. Kada je u pitanju ovaj sporazum sa vladom Tuzlanskog kantona, o kojem je jučer bilo diskusije, javnost treba da zna da je ovaj ugovor potpisao načelnik koji je bio prije gospodina Dževada Mujkića, načelnika SDA, i da je on povukao prvih 400.000 iz tog projekta. Također, kad odgovorno tvrdimo da ta sredstva nisu nenamjenski potrošena, nego namjenski, i tako stoji u presudi, i s obzirom da je javnosti predstavljeno drugačije, ja želim da javnost objasnim da činjenice stoje ovako. Znači, na javnost kredit nije nenamjenski potrošen i kredit je, ta realizacija tih aktivnosti u deponiji je krenula prije mandata gospodina Dževada Mujkića. Kada su u pitanju također potraživanja i obaveze zaključno sa 30.9.2016. znači to je ono neko stanje otprilike koje je zateklo gospodina Delića, želim javnosti da kažem da je općina Lukavac, da je načelnik Delić zatekao ukupne obaveze u iznosu od 2.623.000, a na te obaveze je zatekao i potraživanja općine prema drugim subjektima u iznosu od 4.851.742 marke, što u prevodu znači da ne svaki 100 konvertibilnih maraka obaveza načelnik dobio i 185 maraka zaduživanja. Ono što mi očekujemo i molimo načelnika u narednom periodu da malo više pažnje posveti ovim potraživanjima, i to su sredstva koja će rasteretiti kreditno sve građane općine Lukavac i koja će doprinijeti realizaciji navedenih projekata. Nakon iznesenih manjkavosti detaljnog obrazloženja zbog čega nisu podržane gore navedene značajne tačke za našu općinu, sa današnje preskonferencije upućena je novogodišnja čestitka građanima povodom nove 2017. godine.